Dragi naši članovi, ja sam Petra Bartulović i direktorica sam Turističke zajednice grada Omiša. Nalazimo se u još jednoj izazovnoj godini za koju smo se pripremili kroz razne projekte i aktivnosti. Od uređenja mjesta i aktivnosti vezanih za očuvanje okoliša, kroz obogaćenja ponude i sadržaja destinacije, na primjer kroz projekte Poslušaj klapsku pjesmu u gradu Klapa i Ispričaj mi priču o Omišu na Mirabeli. Brinuli smo se također i o sigurnosti naših posjetitelja kroz organizaciju punkta za testiranje i provjedbu Stay Safe projekta. Kontinuirano radimo na promociji našeg grada, aktivni smo na društvenim mrežama, a u tijeku je izrada nove web stranice i video materijala kao i brojni advertorijali i kampanje na svim našim primarnim tržištima. Svake godine organiziramo više edukacija za naše članove na temu oglašavanja, poboljšanja i podizanja kvalitete poslovanja, kao i zakonskih obveza. Ove godine, zbog epidemioloških mjera, nažalost nismo bili u mogućnosti organizirati ove edukacije uživo, pa smo u suradnji s našim partnerom, Savjetovalištem za male iznajmljivače, pripremili ovu video edukaciju na temu administrativnog poslovanja iznajmljivača, kako bi vas bolje upoznali s aktualnim zakonskim propisima i olakšali vođenje vašeg poslovanja. Nadamo se da će vam edukacija u nastavku pomoći u tome. Za sve dodatne informacije, kao i uvijek, stojimo vam na raspolaganju i želim vam od srca puno uspjeha i uspješnu turističku godinu. Administrativno poslovanje za vlasnike apartmana, kuća za odmor, studio apartmana i soba u domaćinstvu. Kroz ovu prezentaciju proći ćemo koje su to obveze malih iznajmljivača, koju dokumentaciju moramo voditi, što sve moramo platiti i koje još elemente moramo imati da bi bili usklađeni s pravilnikom i zakonom. Pa evo, krenut ćemo od dokumentacije koju je potrebno voditi kao vlasnik apartmana ili kuće za odmor. Prvo ćemo istaknuti evidenciju prometa. Evidencija prometa je knjiga u koju upisujemo sve izdane račune. Evidencija prometa može se voditi kroz tiskanu knjigu Evidencija o prometu. Isto tako, evidencija prometa možemo voditi kroz EP obrazac, Excel tablicu ili putem e-vizitora. Prije smo imali knjigu Popis gostiju, koja se uz knjigu Evidencija prometa fizički vodila. Međutim, uvođenjem e-vizitora knjigu Popis gostiju više nije potrebno posebno voditi, jer e-vizitor automatski evidentira sve goste koje smo prijavili i odjavili. Prijava i odjava gostiju vodi se putem e-vizitora. U e-vizitoru prijavljujemo sve goste koji su došli u naš smještaj, bez obzira na koji način su došli. Putem turističke agencije, direktno, putem nekog portala ili na bilo koji drugi način. Sve goste koji borave u našem objektu potrebno je prijaviti u roku 24 sata od njihovog dolaska, odnosno odjaviti 24 sata nakon njihovog odlaska. Cjenik je dokument koji je obvezno imati u svakoj smještajnoj jedinici. On se može mijenjati onoliko često koliko mi to želimo. Ako mijenjamo cjenike, potrebno je sve stare cjenike sačuvati. Kako će cjenik izgledati nije propisano, ali je propisano koje elemente mora sadržavati. Cjenik mora biti postavljen na vidljivom mjestu u našoj smještajnoj jedinici. Ovo je primjer jednog cjenika u privatnom smještaju sa svim elementima koje on mora imati. To su osnovni podaci iznajmljivača, odnosno osobe na koju glasi rješenje o pružanju ugostiteljskih usluga smještaja u domaćinstvu. Potrebno je navesti naziv smještaja, ime i prezime vlasnika, adresa i njegov OIB. Osim podataka o iznajmljivaču, potrebno je navesti i naziv usluge koju nudimo. To može biti, na primjer, noćenje, noćenje s doručkom ili najam apartmana.
Zatim je potrebno napisati vrstu naplate, na primjer po noćenju, po osobi ili po smještajnoj jedinici. Vrstu naplate je isto tako potrebno istaknuti. Ako se cijene razlikuju u različitim terminima, onda je to potrebno i navesti. To može biti sezona, predsezona, podsezona. Cijena. Cijena treba biti navedena u kunama. Uz kunu cijena može biti navedena i u nekoj drugoj valuti. Turistička pristojba. Navesti ako je uključena u cijenu. Popusti, ako ih odobravamo gostima. PDV, ako smo obveznici PDV-a, istaknuti neto cijenu s PDV-om, a ako nismo, navesti da nismo obveznici PDV-a. Većina malih iznajmljivača nisu obveznici PDV-a. Ako pružamo dodatne usluge, potrebno ih je navesti koje su to i koja je njihova cijena. Naprimjer, plaćanje boravka kućnog ljubimca. Datum važenja cjenika, istaknuti datum od kada je cjenik na snazi. I na kraju, popis osobe na koju glasi rješenje. Iznajmljivač je obvezan ispisati račun gostu za svaku pruženu i naplaćenu uslugu. Račun mora biti u kunama, uz kunu može biti i u nekoj drugoj valuti. Cijena na računu ne može biti viša od cijene na cjeniku, može biti manja i to pravdamo popustom. Nije propisano kako račun treba izgledati, ali je propisano što sve mora sadržavati. Račun možemo sami izraditi u Wordu, Excelu, možemo uzeti iz aplikacije ukoliko koristimo aplikaciju za vođenje smještaja ili možemo kupiti blok računa za iznajmljivače. Na primjeru ovog računa ćemo vidjeti koje su to obavezni elementi koje račun mora sadržavati. Mjesto izdavanja, broj računa i datum izdavanja računa, ime, adresa i OIB iznajmljivača, vrstu usluge koju nudimo, cijenu te iste usluge, PDV ako smo u sustavu PDV-a ili ako nismo, potrebno je to navesti. Iznos popusta ako smo gostu dali popust, ukupan iznos za platiti, naznaku da je turistička pristojba uključena u cijenu ako smo paušalac. Gostima možemo pružati i dodatne usluge kao što su boravak kućnog ljubimca, pomoćni krevet, manje od tri noćenja ili usluge doručka ako tu uslugu imamo u rješenju. Sve navedene dodatne usluge možemo naplatiti gostu, ali ih je potrebno navesti u cjeniku. Dodatne usluge kao što je najam bicikla, transfer, organizacija izleta ili pružanje usluga doručka, ako ga nemamo u rješenju, ne možemo gostu naplatiti, niti te usluge možemo imati u cjeniku kao mali iznajmljivač. Ako želimo pružati navedene usluge, potrebno je otvoriti obrt ili tvrtku koja može obavljati navedene usluge. Kada pričamo o računima, najčešće pitanje koje dobijemo od iznajmljivača koji rade sa Booking.com je moramo li izdati račun gostima ako Booking.com vrši naplatu. Bez obzira tko obavlja naplatu, iznajmljivač je obvezan izdati gostu račun. Koje su to financijske obveze iznajmljivača koje je potrebno platiti? To je turistička pristojba koja se plaća na pomoćne i osnovne krevete paušalno. Ona se može platiti u tri rate. Prva rata do 31.7., druga rata do 31.8. i treća rata do 30.9. ili jednokratno do 31.7. Iznos turističke pristojbe iznosi 350 kuna po krevetu. U 2021. godini imamo izmjene. Donesen je pravilnik o oslobađanju od plaćanja turističke pristojbe u 2021. godini.
Prema tom pravilniku i dalje plaćamo turističku pristojbu paušalno, ali 50% umanjenu za glavne krevete, dok za pomoćne krevete ne plaća se turistička pristojba. Turistička pristojba se plaća i dalje u tri rate ili jednokratno. Prva rata do 31.7., druga rata do 31.8. i treća rata do 30.9. Turistička pristojba se plaća samo za osnovne krevete i u 2021. godini iznosi 175 kuna, jednako kao što je bilo i u 2020. godini. Zatim, porez na dohodak koji se plaća samo na osnovne krevete i to paušalno u četiri rate, kvartalno. Iznos poreza na dohodak po osnovnom krevetu iznosi 345 kuna. Za grad Omiš iznosi 345 kuna, dok je u drugim turističkim mjestima taj iznos manji. Tako Čelina, Stanići, Lokva Rogoznica, Mimice, Marušići, Pisak i Zakučac plaćaju 241 kunu i 50 lipa, dok su ostala mjesta na 172 kune i 50 lipa. Uz porez na dohodak imamo i prirez porezu na dohodak, koji za grad Omiš i čitavo područje iznosi 8%. Turistička članarina se plaća paušalno na osnovne i pomoćne krevete u tri rate. Prva rata se plaća do 31.7., druga rata do 31.8. i treća rata do 30.9. ili jednokratno do 31.7. Iznos turističke članarine je 45 kuna po osnovnom i 50% niže, to jest 22 kune i 50 lipa za pomoćne krevete. Ali i ovdje u 2021. godini imamo izmjene. Donesen je pravilnik prema kojem turističku članarinu i dalje plaćamo paušalno, i dalje plaćamo jednokratno ili u tri rate u rokovima koje smo naveli, ali se turistička članarina plaća samo za osnovne krevete i to 50% niže, znači 22 kune i 50 lipa po osnovnom krevetu. Za pomoćne krevete se ne plaća. Turistička članarina se plaća jednako kao što je bilo u 2020. godini. Tu je još i plaćanje TV pristojbe, koja se plaća na način da jedna TV pristojba pokriva još tri TV prijemnika. Iznajmljivači koji posluju s agencijama koje imaju sjedište van Republike Hrvatske, kao što su Booking.com ili Airbnb, obvezni su plaćati PDV na proviziju u radu sa tim agencijama, što uključuje izdavanje i PDV identifikacijskog broja. PDV identifikacijski broj je potrebno zatražiti u poreznoj upravi. Ostale obveze koje trebamo ispuniti. Predati TZ2 obrazac za turističku članarinu i to do 15.1. za tekuću godinu. Imati standardiziranu ploču koju je potrebno istaknuti na ulazu u objekt. Imati broj na vratima svake smještajne jedinice. Imati obavijest o načinu podnošenja pisanog prigovora gostu, te je vidno istaknuti. Plan evakuacije istaknuti na izlazu iz smještajne jedinice. Kutiju prve pomoći imati jednu u objektu bez obzira na broj smještajnih jedinica. Na vidljivom mjestu istaknuti zabranu točenja alkohola mlađima od 18 godina. Turistička inspekcija više nema samo represivnu ulogu, što znači da nam inspektor za neke nedostatke neće odmah napisati kaznu, već će nam napisati pisanu naredbu o uklanjanju nepravilnosti.
Ako nepravilnost otklonimo u propisanom roku, nećemo platiti kaznu. Turistički inspektor naplaćuje kaznu bez opomene samo u sljedećim slučajevima. Ako nemamo rješenje o odobrenju za pružanje ugostiteljskih usluga u domaćinstvu, ne pridržavamo se istaknutih cijena, ne izdajemo točan račun sa svim potrebnim podacima, nemamo popis gostiju, ne koristimo oznaku propisane vrste i kategorije objekta te posebnog standarda prilikom oglašavanja. Nemamo istaknutu zabranu konzumiranja alkohola osobama mlađim od 18 godina u prostoru gdje se služi alkohol. Nudimo smještaj neposredno ili preko osoba koje nisu registrirane za posredovanje. Iznajmljujemo više od 10 soba, odnosno 20 kreveta, u koji broj se ne ubrajaju pomoćni kreveti. Pružamo usluge doručka osobama koje nisu naši gosti. Zakon o izmjenama i dopuni zakona u ugostiteljskoj djelatnosti donesen je 7.4.2020. godine. Rekategorizaciju je potrebno napraviti sukladno ovom zakonu i to 2 godine od stupanja na snagu zakona za one koji imaju rješenje do 31. prosinca 2000. godine. 3 godine od stupanja na snagu zakona za one koji imaju rješenje od 1. siječnja 2001. godine do 31. prosinca 2004. godine. Te 4 godine od stupanja na snagu zakona za one koji imaju rješenje nakon 31. prosinca 2004. godine. Za rekategorizaciju je potrebno podnijeti zahtjev. Svi oni koji se ne žele rekategorizirati mogu i dalje pružati usluge smještaja, ali bez kategorije objekta, odnosno zvjezdica. Sve novosti i aktualna pitanja vezano uz poslovanje s apartmanima i kućama za odmor možete pratiti u časopisu Apartman Plus. Kod ili šifru za besplatnu pretplatu na Apartman Plus možete dobiti od vaše turističke zajednice. Hvala na pažnji.